Zahvaljujem. Tko je suzdržan? Tko je protiv? Nitko. Konstatiram da je Vlada jednoglasno prihvatila ovaj nacrt prijedloga zakona i da ga upućuje u Hrvatski sabor. Vlada u Sabor poslala prijedlog zakona o Istanbulskoj konvenciji zajedno s interpretativnom izjavom, unatoč koje će SDP-ovci ipak biti za. Vodostaj Saveko Županje u laganom porastu očekuje se maksimalno 940 cm, što je još u okvirima redovnih mjera obrane od poplava. Svjetski dan voda ove godine obilježava se pod temom Priroda za vodu uz kampanju Odgovor je u prirodi. Proučavaju se prirodna rješenja za izazove s kojima se suočavamo u 21. stoljeću. Župan Galić posjetio Bošnjake i s predstavnicima općine održao radni sastanak, teme, projekti koji će doprinijeti razvoju i kvalitetnijem životu stanovnika na području ove općine. Povodom blagdana Uskrsa, grad Vukovar i ove godine dariva su građane u potrebi. U okviru 23. lutkarskog proljeća održan treći susret književnika za djecu i mlade, prvi put dodijeljene nagrade Tena i Tenica. Poštovani gledatelji Dnevnika, dobra vam večer. I dok se bura u javnosti ne stišava oko Istanbulske konvencije i njezinog ratificiranja, Vlada je na današnjoj sjednici jednoglasno izglasala Istanbulsku konvenciju i kao prijedlog zakona o potvrđivanju konvencije s dodatkom interpretativne izjave poslala na izglasavanje u Hrvatski sabor. Predsjednik Vlade Andrej Plenković, uvodno govoreći o važnosti ratifikacije Istanbulske konvencije, istaknuo je podatak o ukupnom broju ubojstava od 2013. do 2017. kojih je bilo 195, od čega je 91 ubojstvo žena. 63 ubojstva počinjena su od strane bliskih osoba, a 46 od intimnih partnera. Ratifikacija Istanbulske konvencije vrući je krumpir u Hrvatskoj. Iako politički i društveni pritisci ne jenjavaju, Vlada je, bilo je i očekivano, na redovnoj sjednici ratifikaciji konvencije jednoglasno dala zeleno svjetlo. Ko je za? Zahvaljujem. Ko je suzdržan? Ko je protiv? Nitko. Konstatiram da je Vlada jednoglasno prihvatila ovaj nacrt prijedloga zakona i da ga upućuje u Hrvatski sabor. Sve ministarske ruke bile su u zraku, pa čak i one koje su se do neki dan dvojile oko usvajanja ovog dokumenta Vijeća Europe, a na čiju ratifikaciju Hrvatska čeka već nekoliko godina. Važno je znati da SDP-ova vlada imala tri godine, pune tri godine, od siječnja 2013. do siječnja 2016. da predloži Hrvatskom saboru ratifikaciju ove konvencije. Oni to nisu napravili, a danas su među najagilnijima koji zagovaraju ratifikaciju te konvencije i na neki način politički pritišću vladu Republike Hrvatske da to napravi. Usvajanjem konvencije na uštrb svih političkih i društvenih protivnika, prijedlog zakona odlazi u saborsku proceduru. Ova konvencija treba biti potvrđena u Hrvatskom saboru i ona mora ojačati naše nacionalne mehanizme za suzbijanje ovoga negativnog fenomena. Konvencija nalaže osnivanje tijela nadležnog za koordinaciju i praćenje provedbu konvencije, te će se njenom ratifikacijom koordinativno tijelo u Republici Hrvatske postati Ministarstvo za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku, koje je provelo cjelokupnu proceduru izrade zakona. Jasan je premijer i u stavu o rodnoj ideologiji koja je unijela nemir među mnoge protivnike ovog dokumenta. U članku 4. prijedloga zakona uvrštena je takozvana interpretativna izjava. U drugoj rečenici ćemo vrlo jasno kazati da Hrvatska smatra da odredbe konvencije ne sadrže obvezu uvođenja rodne ideologije u hrvatski pravni i obrazovni sustav ni promjenu ustavne definicije braka. Konvencija vrlo jasno temelji, kad govori o rodu, da je rod temeljen na dva spola, biološka, dakle muškom i ženskom, i govora o nečem drugom nema u ovoj konvenciji, a nema ga ni u našem zakonodavstvu do sada, nema ga i u našem ustavu, i potvrđivanje ove konvencije neće u tom smislu ništa promijeniti.
Ova sjednica vlade zanimljivija je utoliko što su u priliku za izjasniti svoj stav i mišljenje o ratifikaciji Istanbulske konvencije dobile sve ministrice u vladi. Usvajanje i potvrđivanje ove konvencije jest još jedan doprinos jačanju određenja društva prema jednakosti muškaraca i žena u društvu. Vidimo i ovih dana čitamo i u mnogo razvijenim društvima da ta jednakost nije postignuta i nije ostvarena ni u ekonomskom, ni u socijalnom području. Osobno kao žena i majka troje djece, mislim da smo sa ovom predloženom izjavom otklonili u svakom smislu te riječi, a posebno je važno istaknuti da naravno u hrvatskim zakonima već duži niz godina mi sve ono što je upitno u proteklim tjednima u hrvatskoj javnosti imamo sadržano u hrvatskim zakonima kada govorimo o rodnoj ideologiji. Ja osobno sam nekoliko puta pročitala konvenciju i ne vidim nikakve opasnosti u tome smislu, a također podržavam i ono što je rekao i premijer. Istanbulska konvencija dokument je Vijeća Europe kojega je u 6 godina postojanja ratificiralo 28 od ukupno 47 zemalja članica Vijeća Europe, odnosno 17 od 28 zemalja članica Europske unije. Zemlja koja je prema svemu sudeći na tragu ratificiranja je Hrvatska. Već sada se zna da će ratifikaciju u Saboru podržati i SDP. Predsjednik SDP-a Davor Bernardić poručio je da će SDP glasati za ratifikaciju Istanbulske konvencije unatoč interpretativnoj izjavi koju je šef SDP-a ocijenio beskorisnim komadom papira. Iako je prethodno najavio da SDP neće biti za ratifikaciju konvencije uz bilo kakve rezerve i ograde, Bernardić je na konferenciji za novinare poručio da će SDP ipak ratificirati konvenciju jer integralni tekst konvencije ostaje i izjava ga ni na koji način ne mijenja. Izjavu uz konvenciju koja je danas prihvaćena na vladi, beskorisni komad papira, pamflet bez značaja i očajnički pokušaj koji za cilj ima samo jedno, a to je vratiti izgubljeno povjerenje dijela HDZ-ovih birača i članova stranke koji su vodstvo okrenuli leđa, rekao je Bernardić. Vodostaj Save na području Županje i branjenog područja Bič Bosuta prema prognozama Hrvatskih voda očekuje se porašće još za 10, odnosno maksimalno 20 cm i dosegnuti razinu od maksimalnih 940 cm, što je u okviru redovitih mjera obrane od poplava. S ciljem upoznavanja s vodostajem Save nasip u Županji u društvu županskog gradonačelnika Davora Miličevića obišao je Vukovarsko-srijemski župan Božo Galić i voditelj ispostave Hrvatskih voda Josip Kuterovac. Sva trojica dali su optimistične izjave u kojima nema mjesta panici uz napomenu da se stanje prati svakodnevno i da se ne očekuju značajniji problemi na ovom području. Iako Sava izgleda zastrašujuće visoko i budi ružna sjećanja iz 2014. godine kada je svu njezinu silinu pobijedio ovdašnji čovjek, mjesta panici nema. Vodni val prolazi i ovim područjem, ono što je bitno nama na ovom području je da je pritisak bosanskih rijeka drastično manji nego 2014. godine i oni su sad dosegli svoj maksimum i više nema rasta bosanskih rijeka koje opterećuju ovo područje. Na svu sreću nema većeg dotoka Vrbasa i Bosne iz Bosne i Hercegovine, jer naprosto na tom području su oborine bile vrlo male i na ove velike dotoke rijeke Save neće se nadograditi komponenta bosanskih rijeka. I Željko je miran, ne zabrinjava ga vodostaj. Svaki dan dođem da pregledam Savu i ja se ne bojim da će Sava izaći, a ako ne bude padavina, Sava će ići dole garant. Jer još preko u Bosni nije ni ovaj nasip prešla. 2014. ja mislim da se neću ponoviti. No bez obzira na optimistične prognoze, valja biti otvorenih očiju. Evo, ja sam ovdje došao na teren pogledati, mi smo imali stožer još prije nekoliko dana i pratimo, analiziramo zajedno Hrvatskim vodama, očekujemo potez Hrvatskih voda, ukoliko je potrebno da se mi uključuje, mi ćemo se uključiti. Ne bojim se ja. Kako je bilo one 14. godine, ja se ne bojim uopće. Pašu na sad, možda i metar dole vidite. Drago je odrastao uz rijeku i poznaje sve njezine čudi, jednako kao i županjski gradonačelnik koji svakodnevno prati stanje na terenu i tvrdi da je sve pod kontrolom. Situacija se prati, mislim da
uopće nije zabrinjavajuće. Mislim da ne trebamo stvarati ni paniku. U svakom slučaju oprez za radi, mi ćemo dalje pratiti situaciju i ako bude bilo potrebe poduzet ćemo određene aktivnosti, ali sam siguran da neće biti potrebe. A da neće biti potrebe za nekom većom intervencijom, mišljenja i Đuro. I ujutro i navečer je ovdje na Županjskoj šetnici. Pa treba se pripremiti jer osjetili smo 2014. kako je bilo. Ja mislim da će voda stagnira, da neće više napredovati. Na području grada Županje i vraljenom području Bižbosta vodost rijeke Save bi trebao rasti još jedno 10 cm, ovoga, maksimalno 20, gdje bi eventualno najveći vodostaj i prognoziran trebao biti negdje do 940. Što je u okvirima redovnih mjera obrane od poplava. Tako da nikakvih izvanrednih stanja neće biti na području Županjske Posavine. Građani dakle mogu mirno spavati? Mogu mirno spavati, znači slavonski dio može odahnuti. Svi potrebni radovi s ciljem stabiliziranja linije obrane su obavljeni i otklonjene sve kritične točke. A evo još su dobre vijesti pa mogu poručiti svima da i u ovom trenutku se provode radovi dogradnje, stabilizacije nasipa na tome području i upravo evo u tijeku su i natječaji za vrijednost od 160 milijuna kuna. Kako bi se ojačala cijela dionica od 200 km lijevo obalnih nasipa na području Republike Hrvatske. A u ozračju visokih vodostaja i straha od poplava obilježava se Svjetski dan voda. Tema ove godine je Priroda za vodu uz kampanju Odgovor je u prirodi, te se proučavaju prirodna rješenja za izazove s kojima se suočavamo u 21. stoljeću. Ovogodišnja tema istražuje kako možemo koristiti prirodu za poboljšanje kvalitete vode. No za ovogodišnje obilježavanje ovoga dana u Hrvatskoj pobrinula se priroda. Prošle godine u rujnu na području Zadarske županije pala je iznimno velika količina oborina i napravila ogromne štete. Neke se još uvijek saniraju. Iz tog razloga ovogodišnji Svjetski dan voda trebao je biti obilježen u Zadru s panel raspravom vezanom uz klimatske promjene. Ipak to se nije dogodilo. Priroda se opet poigrala i upravo na taj dan voda nam je podarila iznimno velike količine voda i s obzirom na sve ove aktivnosti prisiljeni smo bili otkazati i zapravo na neki način obilježiti Svjetski dan voda radno uz rijeke Kupu, Unu, Savu ili Liku. Sa desecima kamiona, vrećama pjeska, boks barijerama i stotinama ljudi na terenu. Vodostaj rijeka obaraju rekorde. Ispisuje se na tome području novija povijest. To ponajviše možemo pripisati, tvrdi Đuroković, klimatskim promjenama. Zamjećujemo da su nam sve rijeke premašile maksimume, to još jedino nije Dunav učinio u Republici Hrvatskoj, da dok sve druge to su učinile u zadnjih 15 godina. Znači nešto se zaista događa, moramo te činjenice prihvatiti kao takove i zapravo nastaviti se tome prilagoditi i zaštititi ljude, njihove živote, a isto tako i njihovu imovinu. Na sustavima obrana intenzivno se radi. Tako su na području Karlovca prvi put sukladno najavama meteorologa postavljene boks barijere u duljini od 6 km, čime su na kraju uspješno sačuvani mnogi domovi. S druge strane, dodaje vodeći čovjek Hrvatskih voda, plaćamo i grijehe iz prošlosti, jer su mnoga vikend naselja postali obiteljski domovi na područjima na kojima se to nije trebalo dozvoliti. Tema ovogodišnjeg Svjetskog dana vode istražuje kako koristiti prirodu za poboljšanje kvalitete vode. Pijete li vodu iz pipe? Da. Jeste li zadovoljni kvalitetom? Pa nikad nisam imala nikakve problema. Pa jesam, dobro je, okej. To je, no, pijem, nakon sam zvijedan, popijem i gotovo. No kao i obično, ima i onih s potpuno drugačijim mišljenjem. Kako ste zadovoljni kvalitetom? Nisam. Zašto? Zašto uvijek imam grčeve u stomaku? Ne pijemo. Zašto? Pa nismo nikad to naučili piti. Teško je naš vode očistiti. Mislim da je malo teže. U nekim dijelovima Vukovarsko-srijemske županije poznato je u vodi ima dosta arsena. Zato se prije 10 godina ističe voditelj ispostave Hrvatskih voda u Vinkovcima Josip Kuterovac krenulo u projekt izgradnje regionalnog vodovoda. Po tom pitanju učinjeno je mnogo. Da bi svi žitelji Vukovarsko-srijemske županije bili, da bi pili kvalitetnu pitku vodu, još treba pristupiti izgradnji cjevovoda do naselja koji nisu izgrađena i po tom pitanju je dosta se radi i smatram da bi to do 2021. godine trebalo biti omogućeno svim naseljima.
Dosta se toga radi kroz zaštitu voda. Izgradnjom uređaja za pročišćivanje otpadnih voda, sustavom kanalizacijskih mreža gradova i naselja velika se sredstva ulažu da bi se sačuvale vode. Da bi otpadne vode koje idu u podzemlje bile pročišćene i manje zagađivale. Vodu koju pijemo iz Sikirevaca, ona je praktički nepročišćena, ona je takva, prirodni bazen je takav da jednostavno ne treba ni pročišćavati. Naravno da trebamo skrbiti o vodi i čuvati jer sve ono što mi napravimo u prirodi, priroda nam vrati. No i svi sustavi bez čovjekove brige nisu dovoljni. Briga o kvaliteti vode, ali i o količini koju unosimo u tijelo. Koliko popijem na dan? Pa ne znam, možda litru. Do litru, ništa više. Pa ne znam, par čaša. Podsjećamo vas potaknuti vašim odgovorima. Osim da čuvate vodu, ponašajući se prema prirodi pametno i na preporuke liječnika da je u prosjeku potrebno popiti 2 litre vode dnevno. Uz to, sukladno kampanji i pitanju kako smanjiti poplave, suše i onečišćenja i odgovoru koristeći rješenja koja smo već pronašli u prirodi, dodajemo. Odgovor jest u prirodi, ali ne zaboravite, i u nama samima. Uz teme vezane o vodi dodajmo još samo da je večerašnji gost emisije Presice generalni direktor Hrvatskih voda Zoran Đuroković. A nastavljamo s drugim temama. Župan Vukovarsko-srijemske Božo Galić sa suradnicima bio je na radnom sastanku u Bošnjacima kako bi se pobliže upoznao s radom općine i problemima s kojima se susreću. Tom prigodom načelnik općine Andrija Juzbašić govorio je i o projektima koji će doprinijeti razvoju i kvalitetnijem životu svih stanovnika na području općine Bošnjaci. Cilj radnog sastanka održanog u Bošnjacima bilo je brže rješavanje problema lokalne samouprave. Prema riječima načelnika općine Andrije Juzbašića, ponajviše govora bilo je o prostornom uređenju i o gospodarskoj zoni, ali najviše pozornosti posvetilo se poljoprivredi, te otklanjanju nekih nedoumica i problema koji su nastali donošenjem novog zakona o OPG-ima. Mi smo ovdje na ovom radnom sastanku mnoge probleme općine Bošnjaci dotakli. Mislim da smo danas dobili, ja bih rekao, super odgovore i izuzetno sam kao načelnik zadovoljan sa ovim sastankom i što će proizaći iz njega brže rješavanje problema u prostornom uređenju, brže rješavanje u poljoprivredi, a i ovaj gospodarski dio smo postigli šta nam je najbolje i sa gospodarskom zonom u općini Bošnjaci. Župan Galić istaknuo je kako su razgovarali o brojnim temama te pohvalio, kako je rekao, izuzetno dobru suradnju između općine i županije. Tema poljoprivreda, tema državni sektor, turizam, obnovljive izvore energije, prostorni plan strategija naše županijske uklapanje, obiteljske projekte u naše županijske projekte, jedan zajednički radni sastanak po tradiciji i tako i Bošnjacima. Suradnja dobra i bit će još bolja budući, nadam se da su i kapaciteti fiskalni općine bolji malo i da će biti bolje. Jedan od bitnijih zaključaka ovog sastanka je kako sve snage treba usmjeriti na jačanje malih OPG-ova. Tema je bila sastanak da ove naše OPG-ove koji su sad prisutni, ima ih dosta jakih i financijski jakih, da još dodatno jačamo, pogotovo kao ove male sitne poljoprivrednike, da se usmjerimo njih i njima damo značaj da bi oni opstali i da ne bi morali ići trbuhom za kruhom. A kada je pak povlačenje sredstava iz europskih fondova u pitanju, načelnik je istaknuo važan gospodarsko-turistički projekt u suradnji s gradom Otokom. Bošnjaci jesu se usmjerili dosta turistički, ovi projekti zajedno sa gradom Otokom oko Vjerova, Dobrovnim Virova. Mi se u turizmu dobro razvijamo, mislim da smo tu možda među jačim. Kao i prethodnih godina, povodom nadolazećeg blagdana Uskrsa, grad Vukovar će isplatiti jednokratnu novčanu naknadu korisnicima zajamčene minimalne naknade i korisnicima prava na naknadu za troškove stanovanja sa socijalnim statusom, dok su za korisnike pučke kuhinje osigurani prigodni paketi. Najavljeno je to na današnjoj medijskoj konferenciji. Iz grada Vukovara nastavljaju preduskrsnu tradiciju isplaćivanja jednokratne novčane naknade. Uskrsnicu u vrijednosti 250 kuna dobit će 265 korisnika prava na naknadu za troškove stanovanja sa socijalnim statusom i korisnici zajamčene minimalne naknade temeljem odluke o socijalnoj skrbi grada Vukovara. Korisnici prava mogu podići dakle svoje predviđene iznose u poslovnicama FINE uz predočenje osobne iskaznice, a isplata kreće od sutra. Svoje uskrsnice mogu podići sve do 30. travnja.
Da bi ugodnije blagdane imali korisnici pučke kuhinje, za njih su i ove godine osigurani prigodni paketi s namirnicama. Za njih oko 90, tako da iznos ove košarice uskrsne je 180 kuna i vjerujem da će to biti značajna potpora svim našim korisnicima pučke kuhinje kako bi ove uskršnje blagdane proveli u miru i blagoslovu. Pokušaj gradske uprave da te blagdane učini što je moguće boljim, odnosno toplijim za upravo naše građane koji nemaju prigodu možda svojim vlastitim sredstvima imati svečani objed, odnosno ručak, sukladno tradiciji. Što je na tragu dosadašnje socijalne politike prema građanima koji su u potrebi, koja se provodi i za vrijeme blagdana, ali i tijekom ostatka godine, kažu iz resornog odjela. Grad Vukovar osim ovih mjera naravno redovito provodi i druge mjere iz područja socijalne skrbi za što izdvaja gotovo 15 milijuna kuna. Što je na razini prošlogodišnjih izdvajanja. Konkretno za ovogodišnje uskrsnice iz proračunskih sredstava grada Vukovara izdvojeno je 66.250 kuna, dok je za uskrsne pakete izdvojeno nešto manje od 16.200 kuna. Gradski čelnici ovom su prigodom svim svojim građanima poželjeli sretan i blagoslovljen Uskrs uz nadu, kako je rekao Penava, da će onima u potrebi doći bolje sutra. U okviru 23. lutkarskog proljeća održan je treći susret književnika za djecu i mlade na kojemu je prvi put dodijeljena nagrada Tena i Tenica za najbolji dramski tekst pisan za lutkarsko kazalište i kazalište za djecu. Prema odluci ocjenjivačkog suda najbolje su bile Andrijana Grčević iz Splita u kategoriji odraslih pisaca te Ana Buče iz Slakovaca u kategoriji dječjih autora. U toplom i veselom ozračju Vinkovačke gradske knjižnice održana je dodjela priznanja autorima pobjednicima dramskog natječaja Tena i Tenica, koji se od ove godine prvi put dodjeljuje i to u dvije kategorije. Nagrada Tena jednoglasno je pripala Spličanki Andrijani Grgičević. Dobila sam nagradu Tena za velike 18 plus autore. Tekst se zove Tečaj filozofije za Blesi vjetra i naopakoka. Tekst je pokušaj filozofskog promišljanja prilagođenog najmlađima. I na koncu zapravo govori o ruganju i daje jedan model djeci kako da se obrane od toga. Tekst je u stihovima i mislim da je jako zabavan jer uglavnom svi se smiju kad ga čitaju. Očito su i veliki i mali spisatelji jedva dočekali prigodu da demonstriraju svoje umijeće, jer je na prvi natječaj prispjelo 40 rukopisa. Prosudbena je komisija jednoglasno i za pobjednicu natječaja Tenica, koja se dodjeljuje dječjim autorima, odabrala Anu Buče iz Slakovaca, koja je svojim dramskim tekstom Stvarna ljepota pokazala kako to izgleda kada djeca pišu za djecu. Neke vrednote života kroz cijelu priču i uz jednu slijepu djevojčicu koja je isto tom se ukazala kako je važno biti dobar, a ne samo materijalna važnost. Nagrada Tena i Tenica proizašla iz potrebe za stvaranjem dodatnog prostora u pisanju dijela namijenjenih scenskom izvođenju. Jer danas u kazalištima, kada pogledate repertoar, uglavnom dominiraju klasične bajke i adaptacije proznih dijela. Dakle, to nisu dijela koja su pisana za kazalište, nego su prilagođena. E, tu želimo mi pisci ponuditi baš autentični proizvod za kazalište. Jer računamo ukoliko damo poticaj piscima, ukoliko imaju neki motiv da bi pisali konkretno za ove natječaje, da će i u toj količini predstava koje dobijemo opet se jedan dio kvalitete pojaviti koji možda i ne bi bio da nema tih i takvih natječaja. Nagrađene tekstove za sada ćemo imati priliku vidjeti samo u tiskanom izdanju, s nadom da će se prepoznati njihova vrijednost i da će se uprizoriti. Nakon što su povelju o zajedničkom radu, suradnji i prijateljstvu ranije potpisale 24 braniteljske udruge s područja Vukovarsko-srijemske županije, isto su danas učinile još dvije dragovoljačke udruge. S ciljem dodatnog jačanja i povezivanja u Vukovaru su u ime udruga učinili predsjednik Udruge hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata Vukovarsko-srijemske županije Đuro Biki i predsjednik Udruge hrvatskih obrambenih snaga prve samostalne bojne Marijan Bautić Vinkovci i
Ivica Zupković. Potpisivanju je nazočio i Franjo Šoljić, predsjednik koordinacije udruga proisteklih iz Domovinskog rata grada Vukovara, koji je ovom prilikom istaknuo kako se poveljom želi ujediniti braniteljsko-stradalničku populaciju te ju dodatno povezati, te kako je cilj ujedinjenih udruga raditi za opće dobro cijele zajednice. Stvoriti jedno zajedništvo koje je bilo 90-ih godina, ali isto tako i stvoriti jedno zajedništvo koje će u narednom razdoblju, a sigurno će nam trebati to zajedništvo u narednom razdoblju, da se neke stvari i poslože onako kako je to trebalo biti posloženo možda prije 15-ak ili 20-ak godina. Da se što masovnije, da se što više dogovaramo, radimo za dobrobit Republike Hrvatske i svih dragovoljaca i branitelja Republike Hrvatske i smatram da ćemo to i uspjeti. Potpisivanje ove povelje će nam olakšati rješavanje zajedničkih nekakvih problema koje imamo vezano za probleme dragovoljaca, vezano za provođenje ovoga novog zakona o braniteljima. I cijenjeni gledatelji, bilo je to sve za večeras. Novi dnevnik je sutra u 19, ali i do tada ostanite uz naš program. Hvala što ste bili s nama. Doviđenja.